pomoć ovog aparata svake godine obavimo nekoliko stotina dijagnostičkih i terapijskih postupaka u općoj anesteziji. I to najteže bolesnim pacijentima, djeci s malignim bolestima. No ova aparatura je stara i dotrajala. Pomozite nam da nabavimo novi aparat za anesteziju koji će značajno poboljšati uvjete liječenja. Nazovite 060 9007. Hvala vam!